želim samo odvesati što bolje. Želim da i cijela ekipa tako razmišlja, jer ako odveslamo što bolje, budemo što opušteniji, što spremniji, znam da će rezultat biti neupitan. Pa bili smo blizu Londona u Henleyu, kad je bila kraljevska regata. Tako da sam London nismo vidjeli jedno aerodrom, ali vidjeli smo taj doživljaj ljudi i tradicije engleske, što je nešto baš posebno i lijepo za vidjeti. Pa sigurno da je to jedan dodatni poticaj, zato što je veslanje u Engleskoj jako popularno, to je kraljevski sport i zapravo i gospodski sport, i tamo kad dođemo će biti puno navijača, svi će nas cijeniti. Ne sumnjam u to da neće biti entuzijasti koji će otići tamo, biti tamo, koji će nam dati podršku. Mi znamo da su naši najdraži i naši najvjerniji navijači uvijek uz nas. Ne moraju biti pored nas fizički, ali da su uvijek su nam u mislima i imamo uvijek podršku.